Tebe je prašanje da bismo ti služili. U gospodina ja se uzdam, duša se moja u njegov uzda riječ. Nad mrtvim si Lazarom suze lio, gospodine, otri i naše suze, molimo te. Svječna svjetla, amin. Počiva u miru, amin. Duša njegova i duša svih vjernih mrtvi, neka po milosrđu Božijem počivaju u miru. Amin. Kalopera